Kompanija Opel Srbija pripremila je specijalnu ponudu po kojoj kupci za 12.925 evra mogu da postanu vlasnici Opel Astra Sedan, automobila sa preko 11 miliona kupaca širom sveta. Astra Sedan predstavlja dobitnu kombinaciju stila, kvaliteta i praktičnosti, a Opel Srbija daje još najmanje 7 razloga zbog kojih je ovaj automobil, kako oni rekoše, pravi izbor. Astra Sedan je dostupna kao 1,6-litarski benzinac od 115 konjskih snaga u metalik boji i sa atraktivnom opremom, koja između ostalog podrazumeva klima uređaje, 6 vazdušnih jastuka, ESP, ABS, audio sistem CD400 Plus sa Bluetoothom i USB konekcijom, servo upravljač presvučen kožom sa audio i Bluetooth komandama, električne podizače svih prozora, električne retrovizore sa grijačima, autoalarm, putni računar, tempomat, prednja svetla za maglu, halog, na prednja svetla, spoljne retrovizore i ručice vrata u boji karoserije. I ovo su u prodajnom servisnom centru PSC Auto. Razgovaramo sa direktorom Ivanom Ristovskim. Ivane, evo, čuli smo, to je samo jedna od akcija koju sprovodite ovih dana. Inače, Opel se često trudi da svojim potencijalnim kupcima napravi povoljne uslove finansiranja za kupovinu automobila. Da, trenutno imamo akciju za Astru Sedan sa 1.6 benzinskim motorom koja košta nepunih 13.000 eura. Trenutno u klasi mislim da je najbolji odnos cene i kvaliteta, obzirom da je to još uvijek nemački automobil, i što se tiče finansiranja izdvojio bih da imamo fenomenalno Opel finansiranje koje nas prati u prodaji tih vozila beskamatno na 36 meseci i imamo subvencionisane kamate za nešto duži rok otplate. Ono što bih još dodao u vezi naše specijalne akcije, PSC je diler koji nudi 7 godina garancije za taj automobil. Naš paket 7 godina garancije se sastoji od 4 godine Opelove garancije i 3 godine garancije naše kuće. A još jedna pogodnost i jedan poklon koji želimo da poklonimo našim kupcima je i takozvani big deal, odnosno naredna 3 servisa dajemo gratis ruke, kupac samo plaća delove za održavanje. Ono što je relativno logično, da kažem, za ovakav nivo dilerstva kakav ste vi, imate na raspolaganju gotovo sve modele koji se mogu pronaći na našem tržištu, ali se u posljednje vreme ističe ova takozvana X generacija, nešto možda više o tome, čak jedan od tih automobila i sami vozite. Da, trenutno aktualan kod nas X range, gde spada Moka, Crossland i Grandland. Ja lično vozim Grandland, imam jako pozitivna iskustva i mišljenje o tom automobilu. To je ujedno i prva saradnja PSA grupacije sa Opelom. Što se tiče agregata, oni se da šeruju između Opela i Peugeota, ali što se tiče same konstrukcije automobila, on odiše onom nemačkom, da kažem, sigurnošću. Prilikom kupovine u Srbiji sve kupce očekuje brza isporuka kao i probna vožnja u Opelovim salonima. Do nove Astre Sedan kupci mogu doći uz sve pogodnosti Opelovog finansiranja. Servisni interval za kupljeni automobil je 30.000 km ili godinu dana do ispunjenja jednog od ovih uslova, a količine su ograničene.